Dobrodošli u još jedan video na kanalu Ausländer im Wunderland. U današnjem videu ćemo malo razjasniti za što služi kaucija kada iznajmljujete stan u Njemačkoj. Idemo poslije uvoda. Znači, kada krenete u potragu za stanom i kada nađete što želite, imate tu stavku koju morate ispuniti. Kaucija. Što je to kaucija? Sada ću vam ukratko reći definiciju kaucije kod najma stana, ali onako kako je ona definirana od njemačkog zakonodavstva. Kaucija predstavlja osiguranje za najmodavca. Ona služi najmodavcu da bi se osigurao od potraživanja koje imaju veze sa najmom stana. To mogu biti troškovi prouzrokovani od stanara ili recimo popravci u stanu uzrokovani od strane stanara. Da li je kod svakog najma potrebna kaucija? Zakonom nije propisano da stanar mora dati kauciju. Ako stanodavac zahtijeva kauciju, to mora biti navedeno u ugovoru o najmu. Bez toga niste obavezni uplatiti kauciju. Čak ni naknadno stanodavac ne može tražiti uvođenje kaucije, ako kod potpisivanja prvog ugovora nije tako bilo. Kolika smije biti kaucija? Visina kaucije je stvar dogovora između stanodavca i stanara. Obično ona iznosi 3 bruto najamnine, ali je dozvoljeno ići i do 6 bruto najamnina. To sve ovisi o kakvom se objektu radi i bonitetu stanara. Takve visoke kaucije se obično primjenjuju kod luksuznih stanova. Kada i u kojem obliku trebam platiti kauciju? Kako kaucija služi za osiguravanje potraživanja, ne bi ju trebali uplaćivati nikako prije potpisivanja ugovora. Kauciju je moguće platiti u kešu ili preko banke. Važno je da ako dajete kauciju u kešu, da to piše u ugovoru, da ste predali stanodavcu novac u kešu. Jer kasnije, ako bi došlo do nekakvih razmirica i svađa, vi nećete moći dokazati da ste taj novac dali ako to ne stoji u ugovoru. Da li stanodavac može dignuti kauciju i tražiti još novca ako najam naraste? Znači, stanodavac ne može tražiti dodatan novac bez ugovora potpisanog od obje strane. Ako produžujete ugovor, moguće je promijeniti cijenu najamnine i kauciju, ali to mora opet biti s obje strane potpisano, nikako drugačije. Znači, stanodavac ne može doći nakon 2 godine i reći vama, kaucija više nije 2000 eura, sad je 2500, morate mi dati 500 eura. Znači, to ne dolazi u obzir takve stvari. Ali vjerojatno su i jako rijetke takve stvari. Kada stanodavac smije uzeti dio kaucije? Stanodavac može uzeti novac od kaucije ako postoje neplaćena potraživanja od strane stanara. Također mu služi za pokrivanje od nastale štete, ali tu morate paziti, jer je ta šteta strogo zakonom definirana i ne smije ići iznad uobičajenih normalnih okvira. Isto tako, ako treba nadoknaditi štetu za neku stvar, ne može tražiti cijenu novoga nego trenutnu procjenu oštećenoga. Da li mogu zadržati zadnje 3 najamnine i na taj način vratiti kauciju? Ne. Kaucija služi za pokrivanje nastalih troškova i štete od strane stanara. Tek kada stanar preda stan, stanodavac je obavezan vratiti kauciju. Što znači, ako zadržite zadnje 3 najamnine, ima vas pravo tužiti i morat ćete platiti sve stanarine i troškove suda. Kako mogu dobiti kauciju nazad ako ju stanodavac ne vraća? Ako stanodavac bez razloga ne želi vratiti kauciju, morate pokrenuti sudski postupak koji će na kraju, ako ste u pravu, on naravno i platiti u cijelosti. Od pomoći bi bilo da napravite fotografije stana kada useljavate i kad iseljavate. Tu se onda vidi razlika i da li je neka šteta počinjena. Što je još interesantno, stanodavac ima zakonsko pravo kauciju zadržati do godinu dana, ali je praksa da se nakon 6 mjeseci vraća stanaru. Kod vraćanja kaucije imate pravo na kamate na kauciju, jer nekome kaucija stoji 30 godina na računu, znači imate pravo na tu zakonski propisanu kamatu. Stanodavci su od 2009. godine dužni kauciju uplatiti na posebne zaštićene račune, jer u slučaju recimo da vaš stanodavac bankrotira, taj račun će biti zaštićen i neovisan o njegovoj situaciji,
i vi ćete dobiti vašu kauciju. Eto ljudi, toliko o kauciji, mislim da sam okvirno rekao sve što treba. Ako sam nešto propustio, napišite dole u komentare, tako da i drugi mogu vidjeti tu informaciju. Isto tako, ako vas nešto drugo zanima dodatno, slobodno pitajte i napišite u komentar. Lajkajte video, pretplatite se na kanal. Budite dobri, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!